Dobar dan, dobro došli. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Rječnika splitskog slenga. Ja sam Jere, ovo je Žanko, ovo je Aki. Uz već 5 naučenih slova, naša elokventnost se brzo širi. Danas se osvodimo u nove antore znanja uz slovo Đ. Brate, ćem sad njega zaveza. To misli. Pa dobro, prestat ću je. Današnja prva riječ koju vjerojatno već znate je džikan. Džikan pobliže opisuje seljaka koji se spustio iz svog sela u Split i misli da je faca. Džikane najčešće nalazimo u splitskim cajkaškim klubovima kako vidaju žarulje i razbijaju čaše. A opet, Sljedeća riječ koju ćemo vas danas naučiti je skoro jaketa. Džiletin. To je zapravo isti kukac koji je jaketa, samo što nema rukave. Izumitelj džiletina je, pogađate, veliki Markus Đile, Markus Đile. koji nije imao noge. Nije nego nema ruke. Dobro, ajde, dosta o tome. Sljedeća riječ koju ćemo vas naučiti je džir. Ukoliko želite napraviti džir oko zgrade u vozilu vašeg kvartovskog prijatelja, uljudno ćete pitati: Hoš me da džir na rolama? Ma brate, da bi ti, ali na rezervi su kralji, mora naliti. Sljedeća riječ koja će plemeniti vaše znanje je džoka. Daj, brate, makni ova slova. Evo, samo sekundu. Smatramo da ovu riječ ne treba više objašnjavati. Za više informacija pogledajte riječnik splitskog slenga pod slovo B, riječ baklja. Posljedna današnja riječ je đubre. Riječ đubre je veoma proširena i ne koristi se samo u Splitu. Koriste je i mnogi popularni ljudi poput Mravka Zdanića. Ko je to? Mučko jedno đubre! Ali snima! Đubre! Ali gospodine, nas bilo... Hvala na pozornosti, ostanite s nama i sljedeći put u slovo E. Ti mater. Smo mi ovo snimili? Jesmo.